Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji Laudato televizije i dobra vam večer. Ova izvanredna emisija Izdvojeno u programu Laudato televizije znak je da vas naša televizija ne ostavlja ni u trenucima zabrinutosti, niti u trenucima tjeskobe. Nema sumnje. Proživljavamo tjeskobu, strah, a moguće i krizu vjere. Ali te znakove vremena čitamo očima vjere i kao kušnju u kojoj spoznajemo svoju ograničenost i nemoć, ali osluškujemo i Božju svemoć. U povijesti čovječanstva definitivno bilo je kriznih situacija i u svakoj od tih kriza Bog se pokazao i u tjeskobnim vremenima bio je s nama. Čini to i sada, u vladavini koronavirusa. Božje znakove nade čitamo i u ovoj posebnoj emisiji Izdvojeno Laudato televizije. I ovime što čitamo, slavimo Boga zbog divnih svjedočanstava dobra po kojima se proslavlja pred našim očima. Te divne znakove nade u danima kad mislimo da se ne vidi izlaz, čitamo i večeras uz pomoć našega gosta, veličasnog Roberta Šretera, župnika župe Svetog Mirka i Zagrebačkih šestina. Hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Uvijek je bili hvaljeni, još bolje vas našao i ja od srca pozdravljam sve naše gledatelje. Veličasni Roberte, današnji dan, ja mislim da ćete i kao svećenik pamtiti, jer prvi puta u životu kao svećenik slavili ste misu pred praznom crkvom, jer je takva odredba hrvatskih biskupa. Naime, danas, 20. ožujka, stupile su na snagu odredbe biskupa Hrvatske biskupske konferencije da se slave mise bez naroda. Da, sve ovo što nam se događa ovih dana, ovih zadnjih tjedana, ovo zadnje vrijeme je zapravo apsolutna novost svima nama. Ovo što ste vi sada spomenuli, to je samo vrhunac sante leda. To je ono što je nekako, smo svi skupa, i mi koji stojimo s jedne strane oltara i oni koji stoje s druge strane oltara, što smo doživjeli zaista kao jednu drastičnu mjeru koja nas je, usudio bi se reći, prizemljila. I zaista nam je pomogla da shvatimo svu ozbiljnost ove situacije, jer do tih odredbi naših biskupa sasvim sigurno ne bi došlo da se radi o nečemu što se može riješiti na drugačiji način, što će bezbolnije proći. Dakle, ove mjere kojima svjedočimo i koje su nas sve skupa zadesile, da ne kažem i zaprepastile, jednostavno tjeraju nas na to da se uozbiljimo. I koliko god smo možda u početcima mislili, kad je to sve skupa još u prosincu prošle godine kada je krenulo, činilo nam se to je daleko. Kina je daleko od nas, to je druga strana svijeta, to je nekakva njihova stvar, nešto se tamo dogodilo, to nema nikakve veze s nama. A onda malo pomalo kako su se stvari razvijale, onda smo jednostavno primjećivali kako je zaista istinito to da je svijet postao globalno selo. Prema tome, ono što se događa u drugom kraju svijeta itekako se vrlo brzo može prenijeti i k nama, i to se na kraju krajeva i dogodilo. I dogodilo se svom žestinom onako kako to nismo niti očekivali. I što je najgore, još uvijek ne znamo kako će se dalje stvari razvijati, pogotovo mi u Hrvatskoj, jer očito k nama tek dolazi ono najgore vrijeme. I zato i za nas vjernike, kad kažem nas vjernike, onda tu računam i sebe kao svećenika. Jer ja sam u prvom redu vjernik, a onda sam kao takav sam svećenik. Dakle, svima nama je ovo jedno zaista neugodno iskustvo i upravo ono što ste nam u uvodu rekli, istina je, puno toga će ova situacija dovesti u pitanje. Dovest će u pitanje i našu vjeru. Kod mnogih ljudi, vjerujem. Ali svaka situacija u kojoj se preispituje vjera može itekako čovjeku biti korisna. Jer svaka kriza vjere je zapravo poticaj za jedan novi početak. To je poticaj da dublje zaronimo u svoju vlastitu vjeru, u svoju nutrinu, da preispitamo kako smo do sada živjeli svoju vjeru. To što će nam sada nedostajati prije svega svete mise, je li to samo pitanje navike? Hoćemo li, ako to potraje dugo, hoćemo li nakon dva tjedna reći, ma dobro, pa nije nam tako uopće strašno, nije to uopće loše bez mise, ne moramo nedjeljom rano ustajati, ne moramo ići na misu, nemamo obvezu svete mise. Ili ćemo možda nakon ta dva tjedna, ili više ili manje, nebitno u kojem vremenskom razdoblju se radilo, ili ćemo reći, sad još više želim tu svetu misu. Zaista ju želim još više, jer sam shvatio, jer sam shvatila da je to zaista silno bogatstvo, da je to vrelo koje meni kao čovjeku, kao vjerniku, kršćaninu, katoliku
daje snagu i radost u životu. To je dakle sad ta jedna, usudio bi se reći, klackalica na kojoj se nalazimo i može nas prevagnuti bilo u jednu stranu, bilo u drugu. Nekoga može čak dovesti do toga da čak izgubi vjeru. Ako ne u Boga, onda barem u crkvu. Kao što smo čuli ovih dana puno, puno raznih glasova koji su o tome govorili. A s druge strane, postoji mogućnost, ja bih volio da kod svih nas prevlada ta druga mogućnost, da zaista nakon ove krize, kad izađemo iz nje i kad to sve skupa prođe, a proći će prije ili kasnije, da iz svega toga izađemo kao veći, kao dublji, kao iskreniji vjernici. Daj Bože da to bude tako, kriza je prilika. Mi smo vjernici, rekli smo znakove vremena, čitamo očima vjere i zato i postoji ova posebna emisija Laudato televizije. Poštovani gledatelji, vi ćete se moći tijekom ovog našeg razgovora uključiti svojim konkretnim pitanjima, jer mnoga pitanja nastaju od jučer kada su biskupi objavili posebne odredbe za vjernike, ali isto tako i situacija kakvu imamo danas i zbroj današnjega dana tjera nas da se sami zbrojimo i da se discipliniramo, jer disciplina i odgovornost jednih za druge ključ je uspjeha kako spriječiti širenje koronavirusa, kako spriječiti širenje te zaraze. Ova emisija ima nakanu biti pozitivna i nadam se da ćemo u tome uspjeti, ali nećemo skrivati nikakve informacije, ne da bismo vas zastrašili, nego jednostavno suočavamo se sa znakom vremena. Znak vremena ovog petka, 20. ožujka, je činjenica da u Hrvatskoj imamo 128 osoba koje su zaražene. Tri osobe su trenutačno u teškom stanju i to na respiratoru. No današnji dan pokazao je, a to su prikazali i kolege novinari iz drugih medijskih kuća, da mnogi ljudi, osobito u gradu Zagrebu, ne poštuju odredbu samoizolacije. Čak 18 ljudi bilo je danas u zagrebačkim ljekarnama onih koji su trebali biti u samoizolaciji. To nam pak otvara pitanje koliko brinemo za druge. Možda im zaista nitko nije mogao niti se našao da bi netko za njih otišao u ljekarnu. Ali evo jednog znaka vremena za čitanje. Otvaraju se i novi laboratoriji u drugim gradovima. U svijetu trenutno imamo 265.000 zaraženih, oko 90.000 izliječenih, a oko 11.000 je preminulih. Primamo informacije o 20 svećenika koji su preminuli u Italiji samo zato što su išli bolesnima zaraženima i u bolnicama dijelili sakrament bolesničkog pomazanja i ispraćali i zapravo pripremali za susret sa stvoriteljem. Vijest koju sada objavljujemo dobili smo i potvrđeno i u Hrvatskoj je jedan svećenik kojem je potvrđena zaraza koronavirusom. Prenosimo priopćenje župe Sesvetski Kraljevec. Odande dolazi ova informacija i tekst kaže: pošto je testiranjem na COVID-19 koronavirus utvrđeno da su dvije osobe pozitivne, don Mate Aračić, umirovljeni svećenik, i gospodin Marijan Čačić, izvanredni djelitelj pričesti, piše u svojoj obavijesti župnik Velečasni Letinčić i dodaje: slijedom navedenoga, svi koji smo unazad 20 dana na bilo koji način bili u kontaktu sa spomenutima moramo ići u samoizolaciju i javiti se svojim liječnicima opće medicine koji će prema potrebi obavijestiti epidemiološke službe. Sada je važno da spriječimo moguće širenje i da zaštitimo jedni druge kroz samoizolaciju. Evo, župnik župe Sesvetski Kraljevec, Velečasni Vlado Letinčić, zamolio je za odgovornost u ovome trenutku i preporučio je i u vaše molitve, poštovani gledatelji, i svećenika don Matu i gospodina Marijana. Velečasni Roberte, svećenici se u ovome trenutku izlažu zaista, kada je smrtna pogibelj u pitanju, da i sami budu zaraženi. Pa jednostavno nema čovjeka koji u ovoj novonastaloj situaciji koji bi bio izuzet od te pogibelji. Jer svaki čovjek, svatko od nas radi na svome radnome mjestu, kreće se u krugu prije svega svoje obitelji, pa onda i svoga susjedstva u tim bližim ili daljim krugovima. I jednostavno, budući da još uvijek nije nastupila nekakva karantena, sveopća karantena, dakle, ljudi komuniciraju međusobno, idu jedni drugima i problem je s tom bolešću, s tim virusom, između ostaloga, i upravo i taj što u prvoj početnoj fazi čovjek je već obolio, već je nositelj toga virusa, a još nema nikakvih simptoma koji bi jasno pokazivali i koji bi pomogli da taj čovjek, bilo samoga sebe, bilo da ga liječnici stave u određenu izolaciju. Dakle, teoretski govoreći, nas dvoje koji sada sjedimo ovdje za stolom, možda netko od nas je nositelj toga virusa. Teoretski, ne znamo. I to je problem s tim virusom. I zato je on toliko ozbiljan, zato se on na takav način širi.
jasno da onda nismo iz svega toga izdvojeni niti mi svećenici. Mi svećenici koji po naravi svoga poziva smo pozvani živjeti s ljudima i krećemo se među ljudima. I naravno da i svećenik može se razboljeti. Evo, vi ste iznijeli ovaj podatak koji može u prvi tren može malo i zaista zaprepastiti i naše vjernike. Netko će možda čak reći kako je moguće da će svećenik oboljeti i još i umrijeti od te bolesti. Ali to nas sve skupa, ono što sam rekao u uvodu u ovu emisiju, sve nas to skupa spušta na zemlju i pomaže nam da realnije razmotrimo ovu novonastalu situaciju. I mislim da i nama vjernicima treba da zaista trijeznije razmislimo o ovoj situaciji. Jer spomenuli smo, možda ćemo kasnije to još u emisiji dotaknuti, razne dakle, glasove i razne komentare i ovih odluka, odnosno odredbi naših biskupa, koji su išli tako daleko da se čak govori da je crkvom zavladao Sotona, da je crkva se iznevjerila svome učitelju, Kristu Gospodinu. Govori se o tome, nevjerojatna buka se digla oko toga što je uklonjena blagoslovljena voda iz crkava. Ali dajmo kao vjernici, razmišljajmo i snagom vjere i snagom razuma. Ako želimo postaviti nekakvu ljestvicu vrijednosti, onda možemo reći ovako. Karikiram, ali želim prikazati što plastičnije ovu situaciju u kojoj se nalazimo i naša promišljanja. U crkvi nevažne su klupe. U nekoj crkvi mogu biti klupe, u nekim crkvama i nema klupa. One su nevažne. Blagoslovljena voda je važna stvar za nas kršćane, za nas vjernike, katolike. Ali nije bitna. Možemo bez blagoslovljene vode. Puno važniji od blagoslovljene vode jest svećenik. Oprostite, samo da vas zaustavim, jer upravo ovdje je bilo jako puno pitanja i nevjerice naših gledatelja. Kad kažemo da voda nije bitna, ne omalovažavamo blagoslov koji ta voda ima, niti one situacije kada se koristi u egzorcizmima i slično, nego samo želimo reći da ona nema sakramentalnu snagu kada se nalazi u posudi i kada se ulazi u crkvu za učiniti znak križa. Naravno, dakle, to je ta poanta. Sam htio reći, da, ali da. Sam htio reći još dakle, da može se ući u crkvu i bez blagoslovljene vode. Može se sudjelovati u svetoj misi, u euharistijskom slavlju bez blagoslovljene vode. Dakle, ona nije bitna za euharistijsko slavlje. Svećenik je bitan. Dakle, svećenik koji je daleko, daleko važniji od blagoslovljene vode, jer bez svećenika, odnosno ovlasti koju svećenik ima, nema ni blagoslovljene vode, a nema ni euharistije. Dakle, ako svećenik može oboljeti od tog virusa, ako može i umrijeti od njega, onda je to samo znak da je ta blagoslovljena voda je samo medij, jer u trenutku kada svećenik blagoslovi tu običnu vodu, ona postane blagoslovljena voda, ali da ju u tom trenutku odnesemo u bilo koji kemijski laboratorij, njezin kemijski sastav se nije promijenio. Ostao i dalje H2O plus određena količina soli koja se stavlja u blagoslovljenu vodu. Ali ona kao takva je dakle podložna i dalje fizikalnim, kemijskim, biološkim zakonitostima. Prema tome, ako je netko umočio ruku u posudu s blagoslovljenom vodom, a nositelj je virusa, bilo kojega, sad ne moramo govoriti samo o koroni, o bilo kojem virusu ili bakteriji, jasno da će taj virus, odnosno bakterija, ostati u toj blagoslovljenoj vodi i da će netko drugi kada dođe nakon njega, kada umoči ruku, prenijeti tu istu zarazu, će prenijeti na sebe. Dakle, zašto ne eliminirati mogućnost, odnosno što je moguće više smanjiti mogućnost širenja zaraze i na taj način? Ono što je, počeo sam govoriti o stupnjevima, ono što je najvažnije u crkvu kada dođemo, ne dolazimo ni zbog blagoslovljene vode, ne dolazimo čak ni zbog svećenika, nego dolazimo zbog Krista Gospodina koji je u crkvi prisutan. To je Božji dom, to je Božja kuća. I dolazimo uglavnom zato da bismo ondje slavili sveto misno slavlje. Međutim, i hostija, to je izuzetno dobro u svom objašnjenju koje je pred par dana uputio pomoćni zagrebački biskup monsignor Ivan Šaško, gdje je izuzetno dobro napisao jednu, naravno to je drastična situacija, ali teoretski se može dogoditi. Posvećena hostija, dakle, koja je postala tijelo Kristovo. Ako ju umočimo u otrov, ona će s jedne strane pričesniku donijeti blagoslov za dušu, ali će otrovati njegov fizički život, ubiće ga. Dakle, ako hostija može biti nositelj u smislu onom fizikalnom, u smislu poštivanja zakonitosti materije,
Jer Bog ne poništava materiju. To što je nad tim kruhom, nad tim vinom učinjena konsakracija, što su oni posvećeni, oni nipošto nisu prestali na toj razini naših osjeta, naših doživljaja biti kruhom i vinom. Prema tome i to je medij koji može prenijeti virozu. I tu zaista bismo trebali spustiti na zemlju svoja razmišljanja. Ja bih volio da ne ulazimo u područje, ne bih volio biti krivo shvaćen, ali u područje praznovjerja. Ostanimo na onome bitnome, ostanimo na iskrenoj i pravoj, autentičnoj vjeri. A vjera, prava, autentična, uvijek ide ruku pod ruku sa razumom. Vjera se nikada ne protivi razumu, jer Bog je dao čovjeku mogućnost razuma, sposobnost razuma. Da nemamo razum, ne bismo mogli imati niti vjeru. Dakle, tu moramo biti jako oprezni, ne se zaletavati u osudama, u svojim komentarima, nego zaista ono što vidim da ovih dana puno i svećenika naglašava u našim katoličkim medijima, da jednostavno trebamo biti poslušni. Kome? Prije svega Bogu, naravno, ali onda i crkvi. Ako zaista vjerujemo da je to Kristova crkva, ako vjerujemo u asistenciju Duha Svetoga, ako vjerujemo da Duh Sveti u svim situacijama, pa i u ovoj kriznoj situaciji, vodi pastire crkve, onda trebamo vjerovati u njihovu razboritost, jer ovo što su biskupi donijeli odluku, ali to nije donio pojedinačni biskup. Pa onda možemo razgovarati o tome je li razborito, nije razborito. Ne, to su donijeli svi kao kolegi biskupa Hrvatske biskupske konferencije, ali isto tako su donijeli to biskupi i u drugim zemljama gdje je opasnost toliko narasla da je zapravo trebalo se učiniti taj korak. I to su donijeli zapravo teška srca, jer to je najteža odluka koju jedan biskup mora donijeti. Naravno, ovo što ste spominjali za hostiju vraća nas na onu epizodu iz Isusovog života, kušnja u pustinji. Mi vjerujemo u snagu i živoga Isusa prisutnog u te hostiji, ali sada u ovoj situaciji ne smijemo eksperimentirati i kušati. Mi ćemo to uzeti, neće nam ništa biti. Ne smijemo se igrati na taj način i zapravo u magijski svijet ulaziti, nego poslušnost je nešto što od Boga dolazi. Koliko god možda ne razumijemo sada u ovom trenutku krize što su to biskupi odlučili, ali samo ono što je Božje može biti sveto, je li tako? Ali upravo to ste dobro primijetili. Jedna od te tri Isusove kušnje u pustinji je bila ona kad ga je Sotona doveo na vrh Jeruzalemskog hrama i kad mu je rekao, kušajući ga, baci se dolje. Pa tebe će anđeli nositi da se ne spotakneš u kamen, da ne padneš, da se ne udariš. Dakle, tako da i mi koji puta u toj svojoj preuzetnoj vjeri možda smo u napasti razmišljati o takvim nekakvim stvarima, ali ne smijemo o tome razmišljati. Bog djeluje na drugoj razini i naša vjera mora biti na drugoj razini, ne smije biti vezana uz ovakve stvari, ne smijemo težiti nekakvom senzacionalizmu, spektaklu. Ne, ovo je realnost života što se sada dogodilo. Ovo nije bajka, ovo nije priča. Ovo nam se događa stvarno. Ovo mi ne gledamo neki katastrofični film, nego gledamo dionici smo stvarnog života koji nam je donio ovu pošast. Ako smijem, evo rado bih prenijela 3-4 reakcije koje su jučer napisali naši gledatelji nakon što ste vi uživo objavili ove odredbe biskupa Hrvatske biskupske konferencije. I vaše reakcije, dragi gledatelji, pokazuju koliko ova tjeskobna vremena mogu biti sjajna prilika za svjedočanstvo vjere. Kada ste čuli što su biskupi odlučili, reakcija, evo recimo, gledateljice Željke bila je da je to samo velika kušnja za sve nas, ostanimo u miru i u poslušnosti. Ili pak Biljana kaže, Bože dragi, smiluj nam se po milosrđu svome, ojačaj nam vjeru i pouzdanje u tebe jedinog spasitelja. Ili pak Vin kaže, samo hrabro, pa je li ikada Gospodin ostavio svoj narod? 40 godina Izraelci su išli kroz pustinju, kušnje su dolazile, a zar im nije Gospodin davao manu, vodu i tako dalje? Lidija kaže, Gospodin se brine za svoje i jača nas, a Duška je primijetila, možda nas ova opomena vrati k izvoru života, Bogu stvoritelju, možda počnemo primjećivati jedni druge, uvažavati, možda prestane utrka za prvim mjestima, možda dao Bog. Svoje komentare možete pisati i sada na Facebook profil Laudato televizije. Moći ćete se uključiti u našu emisiju nešto kasnije na 017888595. A sada kad smo spominjali naše pastire koji su zaista jako teško donijeli ovu važnu odredbu da nema više slavlja misa sa vjernicima, da nema slavlja sakramenata i tako dalje, ograničili su neke stvari i liturgijski život naših zajednica, prvo na što nas pozivaju da molimo zajedno, da naše kuće
kuće, naši stanovi stvarno u doslovnom smislu postanu kućne crkve gdje će se s poštovanjem i ljubavlju pratiti misa ili pobožnost putem radija i televizije, a oni s nama i za nas mole. Jučer smo bili svjedoci jednog dirljivog molitvenog trenutka. Zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić oko podneva bio je u katedrali i najprije za naš hrvatski narod, ali i za cijeli svijet molio na grobu blaženog Alojzija Stepinca. Molio je Stepinčev zagovor, molio je zagovor svetoga Josipa kojega smo jučer slavili, a onda je iz katedrale u molitvenom hodu išao prema kamenitim vratima i ondje je molio našu nebesku majku za zagovor i zaštitu u ovom trenutku. Pa evo pogledajmo kako je to bilo. Svemogući i vječni Bože, okrijepu u nevoljama, potporu u slabostima, od Tebe sva stvorenja primaju život i dobivaju životnu snagu. Dolazimo k Tebi, zazivajući Tvoje milosrđe, jer spoznajemo živeti iskustvo širenja bolesti, kako je ovozemaljski život krhka stvarnost. Tebi povjeravamo bolesnike i njihove obitelji, udijeli zdravlje njihovu tijelu, duhu i duši. Svim članovima društva pomozi vršiti povjerene im pozive i zadaće te jačati duh međusobne solidarnosti. Podupiri i nadahnu liječnike i sve zdravstvene djelatnike u njihovoj službi, a osobito njegovatelje koji izbliza skrbe za boleste. Ti koji si vrelo svakoga dobra, blagoslovi ljudsku obitelj, odagnaj od nje svako zlo, a crkvi i svim kršćanima daruj nepokoljebivu vjeru. Ne ostavi nas u kušnjama zaraze, koja unosi nesigurnost i nemir. Svojom nas milošću oslobodi straha, da bismo živjeli u vedrini i radosti, zahvaljujući Ti obnovljena srca. U Tebe se, Gospodine, uzdamo i Tebi uzdižemo svoju prošnju, jer si Ti, dobri Oče, začetnik života, u zajedništvu s Duhom Svetim i sa svojim Sinom Isusom Kristom, liječnikom duše i tijela, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Molitva svetog Ivana Pavla II. Majci Božoj od kamenitih vrata. Sveta Mario, Majko Božja od kamenitih vrata, Decus Singulare Croatiae, jedinstvena diko Hrvatske, ostani u svoje sinove i kćeri koji se u te uzdaju. Ti koja si početak boljega svijeta, milostivo pogledaj na njih. Neka po tvojoj pomoći uzmognu velikodušno odgovoriti na poziv otkupitelja. Neka po tvome zagovoru postanu vjerni vjesnici tvoga sina, kneza mira. Obnovi im srca i živote, učvrsti ih u apostolskoj vjeri, da budu radosni svjedoci novih vremena i pravi graditelji mira. Sačuvaj ih od svake opasnosti i od svakoga zla oslobodi, od djevice slavna i blagoslovina. Tako je to bilo jučer kada je zagrebački nadbiskup molio ne samo za Zagreb i zagrebačku nadbiskupiju, nego za cijeli naš narod, ali i za svijet, za medicinsko osoblje, za one koji su bolesni, za one koji ih njeguju, za brojne volontere koji se stavljaju na raspolaganje u ovome trenutku. Ova situacija, dragi naši gledatelji, potiče i na promišljanje našega odnosa prema našim svećenicima. Koliko puta smo, pogotovo evo recimo mi koji smo u čestom kontaktu i u suradnji s njima, znali komentirati, ma naš župnik je ovakav, svećenik je onakav, pa da je ovakav bilo bi bolje, pa koliko smo puta znali prigovoriti našim biskupima. A zamislite sada situaciju, jedino njih
u ovome trenutku imamo pred licem Božim koji u naše ime stoje pred Isusom i prikazuju svetu misnu žrtvu za nas. Crkva je prazna, ali oni u naše ime dolaze pred lice Božje. Evo, velečasni Robrite, vas imamo ovdje u studiju, ali i u ime gledatelja koji pišu na našemu profilu. Evo, među ostalim, jedna gledateljica kaže: ma sad se sjetim koliko sam puta bila na misi, a odsutna sada čežnja za misom, gledajući praznu crkvu. Koliko puta mi znamo bolje od vas? Koliko puta vam znamo prigovoriti, naši su svećenici ovakvi ili onakvi? Evo, primite ispriku, vi kao svećenik i svi svećenici preko vas, što smo mi vjernici ti koji mrmljamo, a sada ste vi oni koji nas predstavljate pred licem Božim. No, ja bih sa svoje strane mogao reći da onda isto tako i vi vjernici primite ispriku zbog naših nedostojnosti, zbog naših slabosti, zbog naših propusta, promašaja, krivi, pogrešni procjena, koraka. Ne radi se o tome da bi trebalo mistificirati nas svećenike. Ne, nema potrebe za tim. Mi svećenici smo ljudi, kao i svi drugi. Ono što sam rekao malo prije, prije svega, dakle, mi smo ljudi, onda smo vjernici, tek nakon toga smo svećenici. To je redoslijed vrijednosti u nama. Jer bez onoga prvoga nema drugoga, bez prvoga i drugoga nema trećega. I ne treba očekivati od nas svećenika da budemo savršeni. Naravno da bi svećenik trebao, što je moguće više, biti vjeran onom idealu Kristova svećenika, što na kraju krajeva i crkva od njega očekuje, ali što i Krist očekuje kada ga je pozvao u svoju službu. No, svjesni smo da nikome to nije uspjelo ostvariti u savršenome smislu, kao što nijedan čovjek ne može biti savršen u ovome svijetu. Tako ne možemo ni mi. Ni kao ljudi, ni kao vjernici, niti kao svećenici. Da puno puta nailazimo iz objektivnih razloga na nerazumijevanje, to je istina. Postoji ona jedna krasna uzrečica koja kaže: nije se rodio onaj koji bi svima mogao udovoljiti. To je istina. Ako Krist Gospodin, utjelovljeni Sin Boži, je na kraju završio na križu, dakle, nije mogao svima udovoljiti, a onda tko sam ja kao svećenik da si umišljam da bih ja mogao svima udovoljiti? Dakle, ono što je na nama svećenicima, to je da što vjernije vršimo svoje svećeničko poslanje. Da ćemo naići na nerazumijevanje, da ćemo naići na otpor, naravno da ćemo naići. Ali zato isto Krist Gospodin nije rekao: ne može učenik biti veći od svoga učitelja. Ako su mene progonili, progonit će i vas. I to jednostavno ide jedno s drugim. No, s druge strane, naravno da svatko od nas svećenika nailazi na predivna iskustva od strane vjernika kada je doista prihvaćen, kada ga ljudi prihvaćaju ne samo kao svećenika, nego kao člana svoje obitelji. Kada se mi zaista osjećamo ugodno među našim ljudima, među našim vjernicima, među našim župljanima. I onda ta pozitiva, ta ljepota svećeničkog poziva nadvlada onu negativu. A u svačijem životu, u svakom poslanju, pa u svakome poslu ima i pozitive i negative. Ovoga trenutka, da, u pravu ste, mi smo ti koji, da još jednom to kažemo javno, glasno i jasno, nisu mise ni ukinute ni dokinute. Mise se i dalje slave i svatko od nas svećenika svakodnevno slavi svetu misu. I da, to je sada jedinstvena prilika. Ne treba tu, ponavljam, gledati nekakvu najavu posljednjega suda, smaka svijeta, ne znam ni ja čega. Nije se crkva iznevjerila, crkva i dalje čini ono što je njezino poslanje, samo čini na način koji je prilagođen situaciji u kojoj smo se svi skupa našli. Jer, rekli smo, nije nitko imun na bolest, ni na ovu koronavirus. Nitko nije imun, prema tome ni crkva, ni svećenik, ni vjernik. I jednostavno, ovo treba doživjeti kao situaciju u kojoj čovjek, dogodila mu se nesreća, slomio je nogu. Jasno da on u toj situaciji mora ležati kod kuće i da ne može ići u crkvu na svetu misu. Ili dogodi se čovjeku, ako ništa drugo, dogodi mu se da jednostavno ostari, onemoća i opet ne može ići u crkvu. Dakle, ali svete mise se i dalje slave i on itekako takav bolestan, star i nemoćan može biti dionik toga božansko-ljudskoga događaja koji se zove euharistijsko slavlje. I u ovoj situaciji, zamislimo si kako je bilo ljudima u srednjem vijeku kad nije bilo medija, nije bilo televizije, radija, interneta. Oni tad nisu mogli sudjelovati u misnim slavljima. Mi danas imamo tu mogućnost.
tehnika, tehnologija toliko je uznapredovala. Imamo Laudato televiziju, imamo Hrvatski katolički radio, imamo Radio Mariju, imamo druge katoličke medije koji u Hrvatskoj, ali onda i u svim drugim i evropskim zemljama prije svega, koji rade isto što radimo i mi ovdje. I takvim ljudima, kada slome nogu, kada su stari, nemoćni, njima ta sveta misa vrijedi apsolutno kada ju gledaju preko televizije, slušaju posredstvom radiovalova. U ovoj situaciji smo se svi našli, prema tome svi i dalje možemo biti dionici toga svetoga misnoga slavlja, iako na njemu nismo fizički prisutni, ali i itekako se možemo u mislima, u duhu sjediniti sa svećenikom koji za oltarom za sve nas prinosi i prikazuje Bogu tu najveću i najljepšu našu kršćansku molitvu. Danas su se javili neki vjernici koji su rekli pa dobro, nećemo mi ulaziti u crkvu, nego ćemo pitati kad naš velečasni slavi misu, pa ćemo ispred crkve onda biti, nećemo ući unutra. Međutim, dragi gledatelji, dragi vjernici, civilne vlasti su donijele tu odredbu, a crkva ih poštuje. Nema okupljanja ispred crkava, niti unutar crkve. Crkve su otvorene samo za osobnu molitvu i u isto vrijeme unutra ne smije biti više od petero ljudi, moraju biti udaljeni itd. Ali nemojte se organizirati pa dolaziti pred crkvu kad znate da župnik slavi misu. Najvažnije je poštivati sada ove odredbe koje nas obvezuju na odgovornost, na čuvanje jedni drugih, osobito onih koji su najugroženija skupina u ovome trenutku. Čuvajmo se od širenja zaraze i budimo uz radio i televiziju i uz izravne prijenose. Hvala svima koji komentirate da vam puno znači to što je Laudato televizija od jučer krenula i sa prijenosom jutarnjih misa u 7 sati. Nema ljepšega početka dana nego s Euharistijom. Pokazat ćemo jedan primjer jednog svećenika koliko je svećenička ljubav sada domišljata kada su vjernici zatvoreni u svojim kućama i stanovima, a što svećenici mogu učiniti? Uvijek mogu uzeti presveto i blagosloviti narod. Isto tako, svećenici se stavljaju i bezuvjetno na raspolaganje. Jedan svećenik iz Italije kaže, vraćam se u bolnicu, moj oltar sada je bolesnički krevet. Radi se o župnom vikaru u mjestu Koređo, koji se školovao za liječnika, postao je svećenik, a onda se vratio ponovno sada u bolnicu. Zamolio je biskupa za dopuštenje da se stavi na raspolaganje na ime svima koji su u bolnici bolesni, kojima je potrebna prisutnost svećenika. Taj svećenik ima 44 godine. On se zove Don Alberto Debi i vratio se na prvu liniju u bolnicu koju sada smatra svojim oltarom. Moj oltar sada je bolesnički krevet. Ima iskustvo rada i u hitnoj službi i tako dalje. Dakle, vratio se sada u bolnicu kako bi dao svoj prilog u sučeljavanju sa ovom hitnom zdravstvenom situacijom. Putem Facebooka župljanima je pojasnio svoj izbor u aktualnoj zdravstvenoj potrebi s porukom, molim vas, molite za mene. Od srijede ću ponovno privremeno započeti raditi moj liječnički poziv u bolnici Sassuolo na odjelu za pulmologiju u centru za COVID-19. Mislim da je u ovom teškom i bolnom vremenu i ovo način da se razlomimo i stavimo na raspolaganje sa svim onim što imamo. Liječnički poziv je još živi dio mene i sada više nego ikad me goni da se darujem za druge. Zahvaljujem biskupu i Don Sergiu koji su mi dali mogućnost da to učinim. Iako malo distanciraniji, ostaću dostupan putem mobilnog telefona i na druge načine. I moj oltar je bolesnički krevet, zagrljaj svima hrabro. Uistinu, primjer Don Alberta je ohrabrujući kako su naši župnici spremni spašavati naše duše. U odredbama biskupa Hrvatske biskupske konferencije stoji kada svećenici idu bolesniku, moraju poštivati sve odredbe zdravstvenih službi i u dogovoru sa liječnicima učiniti što je potrebno. A jedan svećenik ušao je u helikopter, uzeo presveto i lik Gospe Fatimske i iz zraka blagoslovio je svoj narod. Do tog smo videa došli putem društvenih mreža. Uistinu se proširio velikom brzinom, pa ćemo vam pustiti jedan taj isječak iz zraka da vidite kako su naši svećenici domišljati kada nam Isusa trebaju donijeti, pa može i iz zraka. Jedan blagoslov iz helikoptera.
Ovako izgleda domišljata ljubav za vjernike, za blagoslov, vjera u snagu prisutnosti živoga Isusa u presvetom oltarskom sakramentu i da On iz zraka može blagosloviti sve ljude. Veličasni Roberte, iskoristit ćemo kratko ovdje vašu nazočnost i za konkretna pitanja naših vjernika koja su već krenula danas. Smiju li se slaviti sakramenti krštenja? Što je sa djecom? Što je sa misama koje su već upisane prethodnih dana, a sada više nema misa sa narodom, pa idemo kratko jedno po jedno pitanje. Dakle, krštenja. Biskupi su rekli nema slavlja sakramenata. Ali ako mi dopustite, ja bih se malo još samo osvrnuo na ovo što smo sada i vidjeli, što ste vi prokomentirali. Mislim da je ova situacija u kojoj smo se našli, da je stavila na ispit našu vjeru, ali vjeru podjednako i kod vjernika laika i kod nas svećenika. Naime, mi svećenici vrlo često moramo u svom, pogotovo mi koji smo u pastoralu, moramo biti i arhitekti, i građevinci, i ekonomisti. Moramo se baviti svime i svačime. Jednostavno, to tako nalaže narav župničke službe. Ali ono što je najvažnije, upravo je to ono bit našega poslanja. A to su sakramenti. To je upravo sveta misa. To je izvorište našega svećeništva. To je razlog zbog kojega smo mi postali svećenici. Jer sve ovo drugo mogli bi obavljati i neki drugi ljudi. I obavljaju puno profesionalnije i puno su sposobniji jer su stručno osposobljeni za te stvari. Ali ovo što mi radimo, to zaista radimo Kristovom vlašću i ovlašću crkve koje smo dobili. I to možemo samo mi. E sad, netko će reći, mi živimo u 21. stoljeću. A što si ovaj svećenik umišlja? Što on sad iz helikoptera blagoslivlja sa presvetim? A što to znači kad se koronavirus i dalje širi po zemlji? E, to je sad pitanje vjere. Vjerujemo li mi doista u ono što svećenik čini za oltarom? Vjerujemo li mi zaista u otajstvo prisutnosti živoga Boga u hostiji, u posvećenim prilikama kruha i vina? Je li naša vjera uistinu utemeljena na tome ili je otišla, skrenula u neko drugo područje? Ne želim reći da ono, malo prije što sam spomenuo, kao usput, da to nije važno. Je, i to je važno. Ali ovo je bitno. I to je temelj našega poslanja, to je temelj naše kršćanske vjere. I sad se vidi, ja moram priznati sad bez nekakve bilo samohvale, bilo ičega takvoga, da sam potaknut primjerom jednog sličnoga videa koji se isto je kružio društvenim mrežama, da sam ja odlučio u svojoj župi svake nedjelje, dok se to bude smjelo, dok se bude moglo, svake nedjelje u popodnevnim satima s presvetim krenuti ulicama svoje župe. Uz pratnju za sada, jer tako mjere dopuštaju, 4 ljudi, a sve druge sam potaknuo u svojoj župi, kad bude presveto prolazilo, izađite na prozore, izađite pred vrata svojih domova i pokažimo na taj način zaista da vjerujemo u prisutnost toga Krista gospodina pod prilikama kruha. Dakle, nije to sad nekakvo, idemo nešto moramo napraviti pa idemo nešto izmišljati. Ne, ajmo sad u ovoj situaciji pokazati zaista bit svoje vjere. To je naša vjera. Mi vjerujemo u Kristovu euharistijsku prisutnost. To nipošto ne znači da mi očekujemo da će Bog učiniti na čudesan način da tog trenutka da prestane pandemija. Neće. Jer neke stvari Bog je usadio u prirodu, u nas, u ovaj kozmos. Usadio određene zakonitosti. I stvari se odvijaju po tim zakonitostima. Ali ono što mi želimo naglasiti, to je da vjerujemo da je Bog s nama i onda kad nam je teško. I da upravo tada, što nam je teže, da još više svome Bogu vjerujemo. A sad na ove konkretne stvari. Dva konkretna pitanja. Da. Dakle, što se tiče odredaba naših biskupa, one su potpuno su razumljive jer proizlaze iz onoga što su mjerodavne državne službe donijele kao odluku da bi se što je moguće više spriječilo širenje dalje virusa. Prema tome, ako su zabranjena sva okupljanja ljudi, onda je razumljivo da su zabranjena i takva vjerska okupljanja koja se događaju prigodom podjeljivanja sakramenata. Ja razumijem muku ljudi, ali svi moramo prihvatiti sad ovaj teret. Ja mogu razumjeti dvoje ljudi koji se već godinu dana pripremaju da sklope sakramentalnu ženitbu, da uđu u brak. Dakle, znamo svi skupa jako dobro što su sve morali učiniti. Od rezervacije sale, glazbe, do pozivnica, sve su pripremili i sad neće biti vjenčanja. Ali situacija nam nalaže tako. Ovo je izvanredna situacija u kojoj one redovite prilike jednostavno staju.
Dakle, tako je sa vjenčanjima, tako je s krštenjima, tako će biti sa slavljima svete potvrde i prve pričesti. Jednostavno, sve će se morati odgoditi za vrijeme kada prestane ova opasnost. Nema druge. Jedino što se mora sada i u ovoj situaciji, to je kada čovjek premine, kada umre. Tada ga se treba sprovesti, treba napraviti sprovod. Ali u najužem krugu. Naravno, vidimo da je i danas su, čini mi se da je ministar Bošnjaković govorio o tome, da treba, Božinović, da treba razmisliti i o sprovodima, dakle još svesti na minimalniji broj ljudi koji će biti, dakle vjerojatno će doći odredba samo najuža obitelj. I to je razumljivo. Nema, nakon sprovoda nema niti sprovodnih misa. Što se tiče misa koje su ljudi upisali, dakle u kalendaru, kroz za čitavu godinu, budući da mi svećenici i dalje redovito, svakodnevno slavimo svete mise, onda naravno da ćemo prvotna nakana svake naše mise bit će pomoć bolest oboljelima od koronavirusa i, ne daj Bože, ako i do toga dođe, a vjerojatno će doći, za pokoj duša oni koji će preminuti, za snagu i izdržljivost djelatnicima u svim službama koje ulažu izuzetne nevjerojatne napore da bi suzbili ovu pošast i naravno za njezino što brže okončanje. Dakle, to će biti molitvena nakana, prvotna molitvena nakana svake svete mise koju ćemo ovih dana i tjedana, možda i mjeseci, slaviti. Ali isto tako, sve one nakane, kako su ih ljudi zapisali, kako smo ih mi preuzeli, tako ćemo na dan kada su ljudi dali misu za svoje pokojne ili na bilo koju drugu nakanu, slavit ćemo misu i na tu nakanu koju su ljudi dali i zamolili da se na tu nakanu moli. Hvala vam za ova konkretna pitanja koja smo riješili jer to mnoge zanima. Znači, kad se kaže u odredbi u prvoj točki nema slavlja sakramenata, nema krštenja, nema pričesti, nema potvrde, vjenčanje u korizmi ovako ne bi trebalo biti i tako dalje. Ali to vrijedi i ta odluka vrijedi dok se ne donese neka druga odluka. Nego kako sve ovo prihvaćaju naši svećenici? Mi imamo jednoga u studiju i kroz naš program čujete i neke druge, a ovih dana i pogotovo danas posebno je zanimljiva reakcija fra Marija Knezovića, koji je snimio jedan kratki video, a video se zove Fratrova poruka u ljutnji i suzama. Molim vas, obratite pozornost na to što kaže fra Mario. Dragi vjernici, dragi prijatelji, počet ću s tim da kažem, nemojte nas ljutiti. Jednostavno je neprihvatljivo da određena grupica vjernika hoće biti veći papa od pape u ovim teškim trenucima, veći biskup od biskupa, veći svećenik od svećenika. Nemojte nas ljutiti. Što znate vi? Ajdete sada naizust recite apostolsko vjerovanje sami pred svojim ukućanima. Nabrojite odmah naizust 5 crkvenih zapovjedi, 6 vjerskih istina, 7 tjelesnih i duhovnih dijela milosrđa. To je osnovni vjeronauk koji vjerojatno ne poznajete, a želite ljudima činiti lekcije. Dragi prijatelji, nemojte svojim ishitrenim, nerazboritim, necrkvenim, nevjerskim porukama zbunjivati ljude i praviti se hrabrima u ovom ozbiljnom trenutku. Nigdje mise nisu dokinute. Samo je u većini biskupija rečeno da se one zbog ovog stanja slave bez fizičkog prisustva naroda. Zar vi stvarno mislite da je papi, biskupu, svećenicima tako lako reći da neće biti misnog slavlja s vjernim pukom? To je odluka koja kida srce, razdara dušu, jer u tom trenutku svećenik koji je na oltaru zamjeni Krista ostaje ranjen kao Isus na križu. Nemojte misliti da su to ishitrene i lake odluke. One su odgovorne odluke. Zato vas molimo, budite u ovom trenutku ljudi razboritosti. Sjetimo se turskog vremena, kada su se svete mise slavile u našim vrtačama u razdoblju od 3 mjeseca, kada bi došao ujak, fratar, svećenik i tako okupljao svoj vjerni puk.
Zato nemojte svojom nekakvom oholom hrabrošću stvarati od naše vjere fundamentalizam i ono što nije spojivo s mentalitetom nas kršćana, nas vjernika. Slavili smo i svetog Josipa, zaručnika Blažne Djevice Marije. On je vjeran i razborit. Sad moramo biti vjerni svojoj crkvi, ali i razboriti zbog novonastale situacije koja nas sve dovodi u jedno veliko iskušenje. Možda je ovo sve podvala, možda je teorija zavjera, možda je nečija igra, ali što nam to vrijedi ako su ljudi u bolnicama, ako ljudi umiru, dragi prijatelji, ako umiru i svećenici u Italiji, dosad njih 28. Ništa nam neće pomoći što raskrinkamo tko je ovo podvalio, nego moramo ozbiljno gledati kako u ovoj situaciji pobijediti zlo i biti duhovno i tjelesno još jači. Zato vas pozivam, budite suradnici svog svećenika, biskupa i pape. Poput Mojsiju u pustinji, držite ruke da može moliti. A sjetite se onog trenutka kad se narod udaljio od svog vođe Mojsija, otišao je u idolo poklonstvo i počeo je graditi zlatno tele. Zato nemojte nas ljutiti. Srce nam se kida kad moramo reći da nema svete mise s narodom ili da nema grupa Franjevačke mladeži ili nešto drugo. Ovo je trenutak u kojem možemo svojom duhovnošću i odgovornošću, savješću, vratiti u svoju obitelj ozračje crkve kroz molitvu, kroz razgovor, kroz međusobnu ljubav. Zato nemojte nas ljutiti. Nemojte olako dijeliti neke informacije i junačiti se bez pokrića. Na to, u tom smislu i obliku, nismo pozvani. Molimo, molimo, postimo, činimo dobro i čuvajmo jedni druge. Ljubav je prije svega odgovornost jednih za druge. Ja vam želim mir i dobro. I ovo nije vrijeme straha, nego vrijeme savjesti, ljubavi i odgovornosti. Sjajno je to rekao fra Mario Knezović, ljubav je u odgovornosti jednih za druge. I zbog toga ćemo se povući u svoje stanove i kuće, dogovoreno. Hvatat ćemo sunce sa prozora i svojih balkona, poštivat ćemo sve odredbe o samoizolaciji ako smo u samoizolaciji, a Laudato televizija daće vam obilje sadržaja da vam u toj samoizolaciji nikada ne bude dosadno i da ne pomislite slučajno da ste sami i nećemo ljutiti naše svećenike. Veličasni Roverte, samo kratki, ali kratki osvrt na kolegu fra Marija Knezovića. Pa, mi koji poznajemo fra Marija znamo da je on izuzetno emotivan čovjek i ovaj njegov nastup je pun emocija, zaista onih pozitivnih, pa i ta njegova ljutnja o kojoj govori je pozitivno intonirana jer zaista želi postići nešto pozitivno. Želi nas osvijestiti, želi nam posvijestiti što i kako činiti. Mislim da je jako dobro to rekao na sebi svojstven način, vrlo slikovito i treba to zaista pokušati ostvariti u svome životu, bez obzira kako to bilo teško. Govorimo o toj samoizolaciji, možda i karanteni već sutra, ne sutra, slikovito govorim, ali ljudi imaju osjećaj straha pred time. Ljudi se strašno boje ostati sami. To je nevjerojatno. S druge strane je razumljivo jer mi živimo u vremenu živosti. Stalno se mora nešto događati, stalno idemo nekome, netko dolazi k nama. Ne znamo mirovati, ali ovo je sada prigoda. Koliko god je došla silom prilika, nametnuta nam je, ali ovo je prigoda da malo naučimo živjeti i sami, unutar svoje obitelji. Da nauče malo bolje živjeti zajedno, muž i žena, roditelji i djeca, braća i sestre, međusobno. Da uživaju u ljepoti toga zajedničkog života. Osim toga, naravno, fra Mario poziva i na molitvu. Jako bitno. Mi smo u našim obiteljima, doveli smo se do toga da smo praktički iskorijenili zajedničku obitelj. Zajedničku molitvu. Toliko je malo obitelji koje zajedno mole. Evo nam prilike. Zašto ne bismo vratili tu molitvu u svoj život, u svoju svakodnevnicu? Ne moraju to biti nikakve, pod navodnicima, učene molitve. Svi znamo izmoliti krunicu, deseticu krunice. Ako ne znamo, lako ćemo naučiti. Samo je bitno poželjeti vratiti Boga u svoj život. Evo nam prilike.
Zato je svaka kriza zaista je prilika da se nešto dobroga dogodi u našem životu. Koliko god, time nipošto ne želim umanjiti poteškoću, bol i nevolju ove muke koja nas je snašla. Dragi gledatelji, sada se i vi možete svojim komentarom i nekim svjedočanstvom uključiti u našu emisiju Izdvojeno pozivom na broj 01 za Zagreb 7888595. A dok vas očekujemo, rado ću s vama podijeliti vijest koju smo primili iz Vatikana, a to je povlastica potpunoga oprosta oboljelima od koronavirusa. Naime, evo danas poslije podne ta je uredba stigla kao odgovor na pastoralnu, duhovnu i sakramentalnu zabrinutost za oboljele od pandemije koronavirusa, što je stvorilo nove neizvjesnosti i nadasve raširenu fizičku i moralnu patnju. Ovom današnjom uredbom određuje se katolicima oboljelima od koronavirusa, kao i svima koji za njih mole ili o njima skrbe u domovima ili bolnicama, da se duhovno ujedine i putem medija slave svetu misu, molitvu krunice i križnoga puta ili druge oblike pobožnosti i tako zasluže potpuni oprost. Evo, to je povlastica koja je danas stigla, potpuni oprost za oboljele od koronavirusa. I mi u tom potpunom oprostu možemo sudjelovati prateći misu, pobožnost krunice, križnoga puta ili neki drugi duhovni sadržaj putem radija i televizije, a u programu Laudato televizije toga uistinu ima, nadam se, u svako doba dana za svakoga ponešto, od 7 sati ujutro prvog prijenosa mise pa evo do kasno na večer. 7888595 broj telefona za izravno uključenje u ovaj naš program. A dok vas očekujemo, velečasni Roberte, još samo jedan kratki osvrt na to što mi možemo činiti u ovo vrijeme samoizolacije. Jučer je predsjednik Hrvatske biskupske konferencije, nadbiskup Zadarski Želimir Puljić, u intervju za Hrvatski katolički radio govorio da je ovo vrijeme izolacije, u redu je, poštujemo to i odgovorni smo jedni za druge, ali nitko nam ne brani nazvati svog župnika i pitati kako je, svog susjeda pitati što je. Sada imamo vremena razgovarati o onome o čemu možda i ne stignemo u svojoj rutini bez korone. Meni su u ovoj situaciji koja je inače tjeskobna i žalosna i mučna, ali dvije stvari su me onako, rekao bih, čak i podigle. Naime, to raspoloženje ljudi kad gledamo u Italiji što se događa. Dakle, ljudi koji su zaista u karanteni, ono 100%, ne mogu i ne smiju nikamo. Ali ljudi su se preko društvenih mreža dogovorili u određeno vrijeme izaći će na balkone, zapjevat će. Prvo su pjevali talijansku himnu, pa su kasnije neke druge pjesme pjevali i pjesma se ori iz balkona. Jesu ljudi u tjeskobi, jesu žalosni, muka im je, ali pjevaju. Drugo, gledam našu situaciju. Mi do toga još, hvala Bogu, nismo došli. Daj Bože da ne dođemo, ali ako i dođemo. Ali gledam društvene mreže, to je nevjerojatna inventivnost ljudi, koliko ide šala na račun koronavirusa. Dakle, to je dokaz da u ljudima još nije nestalo tog pozitivnog razmišljanja, pozitivnog duha, da smo spremni i našaliti se. I to pomaže. Sjećam se Domovinskog rata, odnosno konkretno sjećam se opsade Sarajeva i onoga što je kardinal Vinko Puljić znao govoriti u pojedinim prigodama, kako su ljudi u takvoj situaciji opsade, kada su svaki dan strepili od paljbe snajperista, od topovskih udara, hoće li preživjeti taj dan, kada su se šalili na svoj račun. I on sam kaže, ali to nam je pomoglo da preživimo, da izdržimo tu situaciju. Dakle, nemojmo gubiti vedrinu, prije svega vedrinu duha koja je nadahnuta vjerom, a onda i tu jednu ljudsku toplinu, brinimo se jedni za druge. Tako je, nazovi. Možda nismo mjesecima ili godinama nazvali nekog rođaka, nekog prijatelja, prijateljicu. Učinimo to sada. Imaćemo očito vremena na pretek. Učinimo nešto dobroga i za sebe i za druge. Evo nam prilike. Evo nam prilike uključiti i naše gledatelje u emisiju Izdvojeno Laudato televizije. Izvolite, hvaljeni Isusi Marija. Hvaljeni Isusi Marija. Dobro došli. Zatvoramo iz Nadbiskupskog bogoslovnog stjemeništa u Zagrebu. Dobro došli. Kako ste? Hvala. Evo, odlično smo. Koje mjere vladaju kod vas na bogosloviji? Kod nas je skoro, evo, karantena. Mi smo se povukli, evo, i u molitvu, i u predavanje, i sve skupa. Svakako pohvaljujemo sve što je velečasni Robert Šrete rekao i slažemo se. Mi redovito komentiramo kroz cijeli dan, cijelu situaciju i u svijetu i sa katoličke strane i svjetske. No, evo, možemo i reći da imamo tu milost, da možemo svaki dan imati misu koju prikazujemo, evo, i za cijelu situaciju i za liječnike i one žene koje rade u dućanima
i za vozače i evo za sav narod koji nema priliku slaviti svetu misu i koji nema takvu milost u ovim trenucima. Moramo reći da je ova kriza iznjedrila nevjerojatne načine kako u kratkom roku nalazimo put prenijeti mise sa katoličkog sveučilišta gdje se moli za pekare. Vi nam sad svjedočite iz Bogoslovije o tom duhovnom zajedništvu. Iz Dubrovnika prijenos misa, klanjanja, pobožnosti. Ma zaista svaki kutak Lijepe naše sad već ima neku kameru i možemo se umrežiti. I hvala vam od srca na tome. Lijepo pozdravljamo vas i vaše poglavare i vašu otvorenost za naše ljude. Hvala lijepa. Pozdravima bih se i ja pridružio. Okay. Pozdravljam bogoslova Domagoja, a pozdravljam i sve bogoslove i to naravno ne samo naše zagrebačke bogoslovije. I mislim da je izuzetno važno i za te ljude koji se pripremaju za svećenički poziv da jednostavno i oni budu da osjete bilo svoga naroda, da osjete i poteškoću u kojoj smo se sada svi našli. Jer mi svećenici nismo svetim redom izvučeni iz svijeta. Nemojmo zaboraviti velikosvećeničku molitvu koju Isus moli uoči svoje muke i smrti kada kaže: Oče, ne molim te da ih makneš iz ovoga svijeta. Dakle, mi kršćani, pa onda i mi svećenici, nismo maknuti iz svijeta. Ne, mi nismo pasivni promatrači koji gledamo što se događa drugima. Sve što se događa u svijetu, sve što se događa u povijesnom tijeku ljudskog roda, događa se i nama, mi smo dionici toga. Dakle, mi smo dio ovoga svijeta. Samo s jednom posebnom zadaćom, a to je da svojom vjerom i svojim vjerničkim stavom prema svemu što se događa, da blagoslivljamo i da posvećujemo ovaj svijet i vrijeme u kojemu svatko od nas živi. Dakle, u tom smislu jako mi je drago da bogoslovi su uključeni u to i da osjećaju svu težinu, ali onda i priliku ovoga što nas je zadesilo. Sljedeći gledatelj ili gledateljica, izvolite. Dobar večer. Dobar večer, hvala Isus i Marija. Hvala Isus i Marija, evo zovem iz Zagreba i jako mi je drago što imamo Laudato i vas koji nas ohrabrite. I htjela bih samo zamoliti, ako ljudi nas čuju, da budu jako strpljivi, da vjeruju Bogu, da ćemo proći ovu krizu i neka se malo smire u domu. Evo, ja sam doma 3 godine i neću uopće izlaziti nigdje. Doma sam čisti, kuham, pa mogu još ovih 2 mjeseca. Imam kćer koja mi je trudna, mora ostati, kako bi rekla, doma na mirovanju. Znači, ona 9 mjeseci ne bi smjela nigdje. Pa eto, dragi Bog je s nama, molimo krunicu, pa neki drugi ljudi istrpe se. Ja se bar nadam 2-3 mjeseca da ćemo biti zajedno kod kuće i sa svojim obiteljima. Hvala vam, poštovana gledateljice, i neka evo kćer bude strpljiva, a s bebom bude sve u redu, pa kad se rodi javite se da je sve okej. Ali gledajte, mi svojim nestrpljenjem nećemo promijeniti situaciju. Dakle, ova situacija je takva kakva jest i očito će postati još teža. Mi smo očito tek na početku one prave kulminacije vrhunca ove pandemije u Hrvatskoj. Imamo 2 mogućnosti. Ili ćemo se prepustiti apatiji, tjeskobi, panici, očaju, nestrpljenju, ili ćemo nastojati se prilagoditi svemu ovome i pokušati organizirati svoj život da ga možemo i dalje živjeti što je više moguće u nekakvim normalnim okolnostima i biti strpljivi. Nema, 3. mogućnosti nema. A ako prihvatimo ovo prvo razmišljanje i ponašanje, samo ćemo sebi samima stvoriti, svojoj okolini ćemo stvoriti još veće probleme i onda će i oni objektivni problemi postati subjektivno još veći. A ako znamo prihvatiti, ako znamo slušati, ako znamo ispoštovati ono što se od nas očekuje, a to nam govore stručnjaci, ne neki ljudi koji govore na pamet. Oni znaju što govore. Prema tome, zaista budimo strpljivi. A mi vjernici trebali bismo prednjačiti u tome da budemo strpljivi. Jer mi znamo na koga se možemo osloniti, tko je izvor naše snage i tko će nam pomoći da ostanemo strpljivi i onda kada oko nas zavlada apsolutni nered. Još možemo uključiti jedan poziv 7888595, poštovani gledatelji, ali voljela bih se još kratko osvrnuti na ovu gledateljicu. Naime, nakana naše emisije izdvojeno posebno u ovom terminu u programu Laudato televizije je Znakove vremena čitati očima vjere. Ovo je doba svjedočanstva snage vjere.
Spomenula je naša gledateljica svoju kćer koja je trudna i koja mora provesti tu trudnoću ležeći u krevetu i mirujući. Znamo da ima brojnih gledatelja, brojnih vjernika koji mjesece i mjesece provode zatvoreni zbog bolesti, nemoći, krhkosti itd. I to tako u ljubavi strpljivo nose i tu žrtvu prikazuju za svećenike, za članove svoje obitelji. Danas, evo zaista možemo novim svjetlom čitati te žrtve i dati im smisao. Za sve one koji su na prvoj crti borbe sa koronavirusom, sve ovo što smo izolirani, što nam se na prvi pogled čini, do jučer smo bili zdravi, sad moramo biti izolirani, pa prikažimo to kao žrtvu za sve one kojima je naša molitva kao logistika silno potrebna. Za svećenike koji su izloženi jer idu u smrtnu pogibelj pomoći vjerniku. Za liječnike koji spašavaju živote, pogotovo za ove recimo koji su sada u teškoj situaciji, imamo ih troje u Hrvatskoj. Svaka ta naša žrtva u samoizolaciji ima smisla ako je u ljubavi podnosimo, prihvatimo i dopustimo da se Bog proslavi po tome i po tim žrtvama. Dragi gledatelji, izvolite. Hvaljen Isuse Marija. Uvijeke. Uvijeke. Molitva, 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 molitva. Stalno. Imala sam svjedočenje na osobnom. Operacija u Splitu je izvršena koju doktor nije imao šta raditi. Svjedočenje sam napisala i poslaću vam. To je bilo prošlu godinu, 22.2.19. do 5.3.19. Sve sam lijepo napisala, zahvaljujem Gospodinu. Isusu sam predala srce svoje, otvorila se i dobila sam te milosti. Molim svaki dan neprestano, bez prestanka, za cijeli svijet i za našu Hrvatsku naravno. Molitva, krunica, molitva, molitva i Bogu hvala po volji očevoj. Pozdravljam sve narode u Hrvatskoj, sve ljude, kršćane i sve ostale i molim, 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 usrdno molim, a svoje svjedočenje ću vam uputiti putem pošte. Hvala vam od srca. Ovo je bio poziv s mora. Hvala vama i Bog vas blagoslovio. Također i vas. Evo, i naša gledateljica govori o snazi molitve. Još jednom naglašavam, poštovani gledatelji Laudato televizije, ima toliko prilika tijekom dana sudjelovati u molitvenim trenucima putem naših prijenosa. Mnogi od vas svjedoče da vam puno znači ona jutarnja misa u 7 sati. Tu je i naša večernja misa u 18.30. A ovih dana, kako se neke stvari događaju, tako se uključujemo i u dodatne sadržaje. Biće tako idućega tjedna, tako da ćemo vas stvarno povezati sa svim onim trenucima gdje se slavi živa Krist prisutnost i gdje se klanjamo živome našemu Gospodinu. A kolika je važnost nas katoličkih medija u ovome trenutku, u jednoj poruci ohrabrenja potvrdio je i riječki nadbiskup monsignor Ivan Devčić. Ovo nam je izvrsna prilika također da postanemo svjesni važnosti naših katoličkih medija, kako katoličkog radija, tako i drugih medija s katoličkim predznakom, posebno evo, televizije Laudato, da evo, budemo ih, da ih više pratimo, ali i da ih koliko možemo i podržavamo i financijski u njihovu djelovanju koliko nam naše mogućnosti dopuštaju. O ovome je govorio i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije, zadarski nadbiskup Želimir Puljić, kada je rekao, komentirajući jučerašnje odredbe, one ne znače distanciranje, odvajanje ili zabranu nečega što nam nitko ne može zabraniti, a to je naša pastirska ljubav, naša molitva, naša povezanost s onima koji su nam povjereni. Odredbe nas ograničavaju, izoliraju, ali danas postoje silna sredstva s kojima možemo biti ljudima blizu. I stvarno, mnogi su svećenici osmislili kako će u svoje crkve staviti kamere i kako će, barem preko interneta, preko Facebook profila svojih župa, prenositi mise, da onda mladi imaju prilike poučiti djedove i bake, možda kako će kliknuti na mobitelu pa onda vidjeti taj prijenos. A veličasni Roberte, i vi ste taj svećenik koji ima kameru u svojoj crkvi. Da, prijenos će biti iz naše crkve, za sve naše župljane prije svega, naravno i za sve one koji budu poželjeli pratiti misu iz Šestina. To nam omogućavaju ova suvremena dostignuća. Ali ta suvremena dostignuća ne mogu nadoknaditi ono što mora izaći iz nas, a to je duboka vjera.
I to je poanta svega. Mi ćemo, zahvaljujući svim naporima, znanosti, naših medicinara, liječnika, pobijediti ovo. Ali pod koju cijenu? Ja bih jako volio da nakon kad završi ova kriza, kad prođe, da se nešto u nama generalno promijeni. Da promijenimo pristup svome životu. Jednu zanimljivu izjavu je dao ovih dana izbornik njemačke nogometne reprezentacije Lev, koji je doslovno napisao: ljudi, mi moramo nešto mijenjati. Do sada smo samo živjeli za novac, za profit, za koristoljublje. Nisu nas zanimale ni prirodne katastrofe, nisu nas zanimale nesreće koje su se događale tamo nekima. A sada nam se dogodilo ovo svima. I ovo je prilika da promijenimo nešto u smjeru svoga života. E, kada bismo mi to uspjeli napraviti, ljudski govoreći, ja moram priznati, ako koristimo samo ljudsku logiku, nisam previše optimističan, jer bojim se, budući da je u povijesti bilo i daleko većih opomena i prigoda, bila je španjolska gripa, bio je prvi svjetski rat, bio je drugi svjetski rat, jesmo li mi izvukli, kao ljudi generalno govoreći, jesmo li izvukli iz toga nekakvu pouku i poruku? Nismo. Ja se bojim da i kad ovo sve skupa završi, da će, barem oni koji upravljaju svijetom, da će gledati samo kako da što brže povrate one silne milijarde koje su izgubili u ovoj pandemiji. Ali dobro, pokušajmo mi kao mali ljudi, pokušajmo mi kao vjernici promijeniti pristup životu, pokušajmo ne više govoriti ono što nam se nametalo i zadnjih godina nam se to stalno nameće, nije bitna ideologija, nije bitno što tko vjeruje, bitno je da imamo posao, bitno je da imamo novaca. Evo, što nam se sad događa? Dakle, itekako je bitno što čovjek vjeruje, kakav je njegov svjetonazor i kakav je naš općeniti stvar prema životu, prema sebi, prema drugima, a onda naravno i prema samome Bogu. Hvala lijepa. Gledateljica je bila strpljiva, pa evo primit ćemo još ovaj poziv. Izvolite. Hvala mi se si Marija. Uvijek, gospođo, hvala što ste strpljivo čekali. Evo ga, ova je zovem iz Svetog Ivana Zeline. I evo ga, htjela bi komentirati, mislim, je svima nama koji svake nedjelje ili svaki dan odlazimo na misu, pali sada stvarno sveta Euharistija, ali evo ga, možda je baš gospodin evo stavio nam kušnju da baš u ovo uskrsno vrijeme malo stanemo, jel bi svi sad jurili po nekakvim centrima, nabavljali hranu i ne znam šta, pripremali se kako mi to evo ga znamo. Možda je ovo jedan vid evo da nas je gospodin zaustavio da budemo sa svojim obiteljima, da razmislimo evo ga, da li je ovo možda evo ga baš vrijeme da preispitamo sami sebe, svoju vjeru. I mislim da sada imamo evo ga i dovoljno, svaki dan imamo prenos u 12 sati na dnevno HR, sve te mise imamo preko Laudeata u 6:30, ne znam, evo ga, i možemo, ja znam da to nije isto, ali trebamo biti u svemu ovome zbilja ljudi i malo preispitati sami sebe, a onda evo ga gledati to općenito i preispitati svoju vjeru i sebe kao čovjeka. Od srca vam hvala za vaše razmišljanje. Potpuno se slažemo s vama i to preispitivanje bit će prisutno i ovim našim emisijama. Hvala vam, poštovani gledatelji, za izravno uključenje u Izdvojeno. A vama, veličasni Roberte, hvala za odgovore na naša konkretna pitanja, ali i za svjedočanstvo i ohrabrenje. Samo jedna mala misao za kraj. Naravno. Jedan od najčešćih prigovora ili opravdanja vjernika, ljudi općenito, kada je u pitanju Bog, vjera, crkva, misa, kažu ljudi obično: joj, znate, nemamo vremena. A gle sad, evo dobili smo vrijeme. Čime ćemo se sad ispričavati i opravdavati? Sad smo dobili vrijeme. Ajmo pokušati zaista to vrijeme iskoristiti da se vratimo Bogu, odnosno da Boga vratimo u svoju svakodnevnicu. Zamolit ću vas da nas blagoslovite, a prije nego što odjavimo ovu našu emisiju, zahvalit ću vama, poštovani gledatelji, i reći da ćemo i sutra u ovome terminu imati ovu posebnu emisiju Izdvojeno. S vama će biti kolega Darko Pavičić. Laudato televizija ovom emisijom na večer želi, kada se zbroje svi rezultati i uspjesi i tjeskobe određenog dana, izvući znakove nade i znakove ohrabrenja. Nastojali smo to i danas. Osluškivat ćemo vaša pitanja, pratiti ritme,
ritam našega vjerničkog života, ali prije svega i odredbe civilne službe i smjestiti se u sve to da nas ne bi uhvatila panika jer ona nikoga spasila nije. Strah nikoga izliječio nije, niti sačuvao nije. Mi ovom emisijom želimo vama biti ohrabrenje. Želimo vam biti društvo u trenucima samoizolacije. Daćemo vam i davat ćemo svaki dan obilje sadržaja da nas gledate od jutra pa do kasno navečer. Od prvog prijenosa mise u 7 sati pa do ovih naših emisija i onih koje slijede nakon toga. Uz Laudato televiziju sami nikada niste. I ako vam je određena odredba samoizolacije, budite tih 14 dana koliko je potrebno zatvoreni jer volite one druge, volite svoje bližnje, a volite i sami sebe. Želimo se zaštititi da ne budemo mi prenositelji toga virusa koji odnosi tolike živote. Odgovorni ostajemo doma uz Laudato televiziju, a i ono duhovno doći će putem izravnih prijenosa koje ostvarujemo. A za kraj, da ovaj dan zaokružimo u Božjemu miru, evo primit ćemo blagoslov, velečasni Roberte, izvolite. Bože, ti si jedini dobar i izvor si svakoga dobra. Mi čvrsto vjerujemo u tvoje providonosno vodstvo i onda kada ne razumijemo način kako ga vršiš. Mi ti želimo vjerovati i u ovoj teškoj situaciji. Ako posumnjamo, ako nemamo dostatnu vjeru, oprosti nam i pomozi našoj nevjeri. Pretvori našu nevjeru u vjeru. Daj da ovo što nas je snašlo, ovaj križ kojega smo primili na svoja ramena, da ga nosimo strpljivo, vjerujući da nam ti sam pomažeš u nošenju toga križa i vjerujući da nijedan križ koji se nosi s tobom nije čovjeku na prokletstvo, nego na blagoslov. Neka tvoj blagoslov, Gospodine, počine na svima nama. A osobito te molimo za oboljele od koronavirusa. Molimo te još jednom da udjeliš snagu, izdržljivost svima onima koji se trude za dobrobit svih nas pobijediti ovu bolest. Molimo te za prestanak ove bolesti, ove pošasti, ali vjerujemo tvome providonosnome vodstvu i želimo s tobom ići dan po dan, vjerujući da uvijek nakon Velikoga petka dolazi radost uskrsnuća. Neka sve vas, poštovani i dragi gledatelji Laudato televizije, svojom dobrotom blagoslovi i čuva svemogući i dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Ostajemo u miru. Hvala vam, veličasni Roberte, a vi ostanite dalje uz Laudato televiziju. Doviđenja.